Lijepi pozdrav, ja sam Mate Kosor, a u ovoj emisiji pričat ćemo o volumenu paralelepipeda i mješovitom množenju. Evo, paralelepiped je jedno geometrijsko tijelo koje se može dobiti na način da uzmemo kvadar i onda ga na neki način nakosimo. Što to znači? To znači da imamo ovdje 12 bridova, 4 i 4 i 4 brida. Svaka 4 brida su paralelna na neki način. To znači da odgovaraju istom vektoru. S druge strane, stranice ovog paralelepipeda imamo opet paralelne stranice i vidimo zapravo te stranice. Ovdje vidite bazu izdvojenu i ovaj gornji dio, dvije i dvije stranice su jednake. Ja ću ti pokazati paralelepiped u GeoGebri. I to baš ovaj ovdje dolje određen vektorima ispod navedenima u primjeru. Evo ovdje sam naznačio tri navedene točke u primjeru i označio ih sa A, B i C. Također sam još postavio ishodište. Povezati ću ishodište sa svakom od ovih tu spomenutih točaka. Idemo malo zaokrenuti sliku da bolje vidiš. Evo, to je to. Umjesto samih dužina mogu bih označiti i vektore. Evo ih. Evo ti vektori su označeni ovdje sa u, v i w. Dodati ću još nekoliko točaka. Iz točke C u smjeru vektora OA, T2. Iz točke B u smjeru vektora OA. Idemo ovdje spojiti dobivene točke u bridove ovog paralelepipeda. Zatim ću dodati točku koju zovem T3 od točke C u smjeru vektora OB. Opet dodajem bridove u kojima je ova sad nova točka. I dodati ću još jednu novu točku, zvat ću T4 od prethodno dobivene točke u smjeru vektora OA. Opet dodajem ovu točku u bridove, dakle radim dužine od prethodne točke i do točke T2 i do točke T1. Sad ćemo pogledati ono što smo dobili iz raznih uglova. Evo to izgleda ovako nekako. Stranice su mnogokuti, zapravo paralelogrami koje ću sada ovdje označiti. Evo jedne stranice, i evo ga sad vidiš taj paralelepiped, možda najbolje iz ovog ugla. Znači, taj paralelepiped mogli smo početi graditi ne samo iz ishodišta uz ova tri zadana vektora, nego iz bilo koje točke. U svakom slučaju, zapremnina, odnosno volumen ovog paralelepipeda bit će jednak mješovitom umnošku ova zadana tri vektora. Naravno, uzet ćemo uvijek pozitivan predznak. U slučaju da dobijemo negativni, uzet ćemo apsolutnu vrijednost dobivenog rezultata. Ajmo vidjeti. Naravno, proračunamo ovaj vektorski umnožak. Dolazimo do minus 8, minus 11, minus 19. To je međurezultat. Rezultat ovog vektorskog množenja koje se obavlja prvo i sljedeće 1, 0, 1 skalarno pomnožen s međurezultatom, dobiti ćemo minus 8 plus 0 minus 19, što je jednako minus 27. Naravno, volumen nije minus 27, volumen je apsolutna vrijednost dobivenog broja, a to je jednako 27 jedinica u kojima smo mjerili. Toliko u ovoj emisiji. U sljedećoj emisiji možeš pogledati kako uz pomoć ove iste procedure odrediti da li su četiri točke komplanarne, odnosno da li pripadaju istoj ravnini. Nadam se da se vidimo uskoro. Lijep pozdrav!